Dobar dan, dobrodošli u recepturu. Danas pripremamo sočnu i kremastu plazma tortu, savršenu slasticu za svaki dječji rođendan. Nedavno sam je pravila za 3. rođendan moje kćerke i svi su bili oduševljeni njezinim okusom. Za ovu tortu izradit ćemo 3 biskvita. Za svaki biskvit u posudu za miksanje stavljamo 4 bjelanjka, a žumanjci idu u posudu sa strane. Bjelanjke treba djelomično ulupati, te im pomalo dodavati 80 g šećera. Nakon toga ćemo sve pijenasto umutiti da dobijemo glatku sjajnu smjesu. Zatim u posudu dodajemo 50 g mljevenih plazma keksa. Smjesu ćemo dalje miješati ručno kako bi ostala rahla i prozračna. Prebacit ću smjesu za biskvit u kalup promjera 26 cm na čije sam dno stavila papir za pečenje i zagladiti. Biskvit se peče u zagrijanoj pećnici na 180 stupnjeva Celzijusa 20 minuta. Kad je biskvit pečen treba ga obrubiti nožićem te izvaditi iz kalupa. Na isti način ćemo ispeći i preostala 2 biskvita. Za kremu treba pomiješati 2 praška za puding sa 100 g šećera. Puding neka bude od slatkog vrhnja ili vanilije. Od 700 ml hladnog mlijeka uzet ćemo 10 žlica i pomiješati u smjesu bez grudica. Ostatak mlijeka stavljamo kuhati, pa kad zakipi mičemo ga sa strane i u njega sipamo napravljenu smjesu. Sve treba kratko promiješati, pa vratiti na vatru i kuhati 2 minute uz neprestano miješanje. Mičemo sa strane i pokrivamo prozirnom folijom da se sve ohladi na sobnu temperaturu. Ako nemate folije, s vremena na vrijeme promiješajte kremu po vrhu da se ne stvori korica. Od izrade biskvita ostalo nam je 12 žumanjaka koje ću zajedno sa 120 g šećera kuhati na pari. Kuhamo na niskoj temperaturi 15 minuta. Zatim ćemo ubaciti 100 g natrgane čokolade za kuhanje i sve grijati na pari još dodatnih 5 minuta. Smjes umičemo s pare i ostavljamo da se ohladi na sobnu temperaturu. Kad se oba dijela kreme ohlade, treba ih spojiti mikserom u jednu kremu. Umutit ćemo žutu kremu, pa dodati smjesu žumanjaka i čokolade. Zatim u kremu dodajemo i 140 g mljevenih plazma keksa. U posebnoj posudi pijenasto miksamo 250 g maslaca ili margarina sobne temperature. Nakon toga ga postupno, dio po dio, ubacujemo u kremu sa čokoladom, te svaki put sve treba dobro izmiksati. Tamna krema je spremna za slaganje torte. U posudi za miksanje umutit ćemo još 400 ml mliječnog vrhnja za šlag. Kremu sa keksima i čokoladom podijelit ćemo na 3 jednaka dijela, a šlag od mliječnog vrhnja na 2 dijela. Biskvite sam ranije odvojila od papira za pečenje, pa ću prvi od njih položiti na postolje. Stavljamo prvi sloj tamne kreme i jedan sloj tučenog mliječnog vrhnja. Pokrit ćemo sa drugim biskvitom
te ponovo staviti tamnu kremu, pa tučeno vrhnje. Stavljamo i zadnji treći biskvit, te na njega zadnju trećinu tamne kreme. Tortu ćemo još kratko zagladiti sa strane, pa ide u frižider na pola sata. Za to vrijeme treba izraditi 500 ml mliječnog vrhnja za ukrašavanje. Mali dio vrhnja ćemo prebaciti u dresir vrećicu za izradu postolja, a preostalom količinom sa svih strana omazati tortu. Zatim ću narezati 6 plazma keksa na male komade i njima ukrasiti tortu tako da se zalijepe u sam donji rub torte. Sa dresir vrećicom radimo postolja, a unutar kruga treba posipati oko 10 grama mljevenih plazma keksa. U postolja ću još zabosti po dijagonali narezane polovice plazma čoko kocki i tortu staviti u frižider preko noći da se dobro ohladi. Ako vam se dopao ovaj recept, dajte nam like i zapratite nas, te mi ostavite komentar ispod videa. Sve naše recepte potražite na web stranici receptura.com. Bye!